Još jedno ljeto se bliži kraju i još jednom naši dragi klubovi love Europu da podignu koeficijent. Ispala je samo Volpijeva igračka i Šopingovica Maksimir. NK Edinvića je bio bolji i izbacio je našu Rijeku. Ali usprkos tome, europska sezona je toliko uspješna da čak i izmišljeni klubovi dolaze do play-offa. Idemo razjebati sve i ući u grupe. No prvo krenimo redom sa svim klubovima od početka. Krenuti ćemo sa lijepom pričom na moru, koja je postala trgovina bez sigurnosnih kamera. Nije bilo dosta što je jajalo bježao po šumama Istre, Sartora Dilešković, Dole Maksimirske, gdje je glavna motivacija igranje pred punim tribinama i paklenom atmosferom svaki vikend. Zar i ti, Marko, prodana duša? Rijeka je šiku vjerila u gradu gdje je Čorluk razburzio Turke da može proći dalje. Nakon nedosuđene Bezjakove sjajne obrane, činilo se da imamo sve klubove u play-offu. To je bio trenutak kada smo svi koji smo igrali na prodaju Rijeke popušili. NK Edinvića je bio bolji sa dva gola Cetarfora kojemu je guženje Rijeke najveći uspjeh karijere. Krenimo od početka. Ono što Mišković zove zamjenski stadion, a gostujući navijači logor, je eruptirao kad je Roman Maradona Bezjak zabio za 1-0. Nakon 1-1 Gavranović je dao jebenu asistenciju za Vešovića koji pada i sudac svira penal. Čudo se desilo, pa je Rijeka zabila sa 11 metara. A nakon toga je napadač, koji navodno vrijedi više, od pola ekipe Rijeke zajedno zabio. Jebeni kek, govori da je turska ekipa skuplja i zato su ispali. Ali kad nemaš individualne kvalitete u nekim momentima za taj nivo, onda normalno dolaziš i u probleme. Fali mi vrijeme kad su penetrirali Sevilju, Feyenoord, Stuttgart i tako dalje. No došlo je vrijeme kad je uspjeh ispasti od nečeg tamo Turaka. Šteta za svih. Očekivali smo riječku legiju stranaca, barem u grupnoj fazi, no opet se ponovio Aberdeen i opet je izgubila doma. Sljedeće sezone minimalno mora biti Liga prvaka, da se skupe za ove dvije sramote. Sada preostaje napad na titulu. Pitanje je ako će neizvjesnost u prvenstvu trajati još 3 ili 4 kola. Idemo Rijeko srušiti Zdravka, već je vrijeme da mu neko pokaže zube. Sprdamo svih, navijamo za sve, osim za gospodina koji tvrdi da više nije glavni u Kroaciji. Toliko o Rijeci za ovaj video. Sljedeći put ćemo govoriti o europskoj priči najpoštenijeg kluba na svijetu, kojeg stalno kradu suci. Ako ništa, oni barem još mogu podignuti koeficijent. Idemo naši, da jebite sve protivnike, sljedeće sezone idemo po dva kluba u Ligi prvaka. Vidimo se.